Prelazimo na tačku 1. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju zamjenskog člana općinske izborne komisije bila je jedina tačka dnevnog reda prve vanredne sjednice općinskog vijeća Banovići. Sjednica je hitno zakazana kako bi se ispoštovali rokovi Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, koja je dala saglasnost na razrješenje dosadašnjeg člana općinske izborne komisije Samira Numanovića zbog podnošenja ostavke. To je procedura CIK-a gdje smo imali rok od 7 dana da dostavimo kompletan materijal nazad CIK-u sa imenom osobe koja će vršiti funkciju zamjenskog člana općinske izborne komisije Banović. Odredili smo koji je to član i u toku sutrašnjeg dana kompletna procedura ide u Centralnu izbornu komisiju na dobivanje saglasnosti. Nakon toga, po dobivanju saglasnosti, znači ta osoba pravosnažno može da radi u Općinskoj izbornoj komisiji Banović. Općinsko vijeće Banović prihvatilo je prijedlog da Drinka Ribić obavlja funkciju člana Općinske izborne komisije do okončanja procedure izbora. Ostaje još samo da se sačeka saglasnost Centralne izborne komisije kako bi Općinska izborna komisija Banović mogla da radi u punom kapacitetu.